Pa evo nekoliko, nekoliko generalno gledajućih razloga zašto su se islamski učenjaci razišli i zašto postoji mezhebi, zašto svi ljudi ne razmišljaju isto. Pa prva stvar u pogledu različitog shvatanja određenih termina Kur'ana i Sunneta. Mi muslimani imamo dva velika izvora vjeri, Kur'an i Sunnet. Kada je u pitanju Kur'an, Kur'an je sav znači zabilježen, prenesen, mutevatir predajama u pogledu e, dolaska Kur'ana do nas, mi nemamo nikakav problem. To je posto potvrđeno. Već samo kada je u pitanju Kur'an, može se desiti da određene termine u Kur'anu ljudi različito razumiju. Pa primjera radi Allah Đeršan, kada u Kur'anu kaže Eulamestumun nisa' i kada dodirnete svoje žene govoreći u poglavlju e, obaveznosti uzimanja gusula abdesta i kada se gubi abdest na osnovu ovog e, izraza u kuranu šafijski mezer je smatrao kada čovjek samo dotakne ženu na bilo koji način izgubio je abdest dotakne čovjek ženu, izgubio je abdest. Čovjek tavafi u Mekki, u tavafu i slučajno dodirne ženu, izgubio je abdest. Jer je rečeno u Kur'anu, eu la nisa, ako dodirnete žene. Bukvalno gledajući ovaj ajed znači ako dotaknete žene. Dok većina islamskih učinjaka kaže, to je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, Koristio metaforu pa je željeći ako imadnite intimni kontakt sa ženama, obaveza vam je da se okupate. Ali jednostavno, nigdje u Kur'anu uzvišeni Allah s.w.t. intimu kada spominje, nije spominjao direktno. Uvijek se intima spominje u metafori indirektno pa je došlo do razilaženja kod učenjaka shodno svatanju određenog termina. Da li se bukvalno misli ako dotaknete žene ili se misli ako sa njima imadnete intimni kontakt. Pa je jedan od razloga razilaženja među učenjacima i samim tim za različitih stavova to što su znači ljudi različito svatali određene termine u Kur'anu. Isto tako su ljudi u sunnetu Božijeg poslanika, ali se letu vselam, razumijevali određene termine na različite načine, pa imamo mnogo hadisa Božijeg poslanika, ali se letu vselam, u pogledu kojih islamski učenjaci se razilaze šta znači određena riječ u hadisima Božijeg poslanika. Prije tega rekli smo, da kur an nam je prišel, znači mu tevatir predajama in v pogledu, znači verodostojnosti kur ana mi nimamo absolutno nikakršne sumnje. V pogledu hadisa, božjih poslanik ali iseletu se nam situacija ni ista takva. Pa znači imamo verodostojna hadise, imamo bajiv hadise. Imamo situaciju da većina imama mezheba, četiri imama mezheba živjeli su prije nego što su kompletirane hadijske zbirke. Pa je nekada dolazilo do razilaženja među islamskim učenjacima mezheba zato što neko od njih je znao neki hadis, a neko od njih nije znao neki hadis. I o to se moglo desiti jer nakon smrti Božih poslanika ali se, selatu bilo je ashaba koji su čuli neki hadis od poslanika i nakon toga su otišli živjeti u Egipat. Neko je otišao da živi u Šam, neko je otišao da živi u Irak, neko je ostao u Medini, neko je otišao u Meku. Zamislite čovjek koji je čuo od hadis od Božih poslanika i otišao da živi u Egipat. On će taj hadis podučiti ljude koji žive oko njega, ali taj hadis ne znaju ljudi u Iraku, niti ga možda znaju ljudi u Medini a nisu se bile kompletirale hadijske zbirke. Primjera je takvih mnogo hadijskoj bilježi Buharija da je Omer radi u tajnom krinu u Šamu. Pa na putu ka Šamu zadesilo, dobio je vijest da u Šamu hara velika kuga. Pa je Omer jednostavno nije znao kako da se postavi, pa, pa je pozvao prvo mu pa ih je pitao šta oni misle pa je pola njih reklo treba da nastaviš put, to je Allahov kader, Allahova odredba, a pola njih je reklo omere vrati se, nemoj da se izlažeš opasnosti. Pa je njih sklonuo pa je pozvao ensarije, pa je i njih upitao šta kažete, da li da idemo u ili da ne idemo. Pa je pola njih reklo omere idi, to je Allahova odredba, Allahov kader. A pola njih je reklo nemoj da se izlažeš opasnosti vrati se nazad. Nakon toga Omer je pozvao stari ashabe koji su primili islam onog dana kada je osvojena Mekka i oni su jednoglasno rekli Omere vrati se, nemoj da se izlažiš opasnosti. Nakon toga svega dolazi Abdurrahman ibn Auf kaže u čemu je problem, šta razglavit, kaže pa čuli smo da u šamu ima kuga, ne znamo šta da uradimo, kaže ja o tom imam znanje od poslanika, ali selam. Gotovo, on će sada riješiti situaciju, ali vidimo da Omer koji je bio toliko blizak poslaniku nije znao za taj hadis. Pa kaže Abdurrahman ibn Auf, hadis bilježi Buharija, ja sam čuo Allah poslanika da kaže kada čujete da u nekom mjestu ima kuga, a vi ste unutra tog mjesta, nemojte iz njega izlaziti. A ako vi ste izvan tog mjesta, nemojte dolaziti u to mjesto. Kako se kuga ne bi širila. Onaj koji unutra, nek se osloni na Allaha i neka ostane dole a onaj koji je izvan neka ne ulazi, neka ne dovodi svoj život u pitanje. Pa je Omer zahvalio Allahu što se njegov stav koji je bio odlučio da će se vratiti nazad za Medinu, poklopio se sa hadisima Božih poslanika, ali, se letu ali ovo je samo jedan od mnogih primjera da nekada određena osoba zna neki hadis, a određena osoba ne zna. Pa se tako dešavalo imamima Mezheba da nekada neki od njih čuje za neki hadis, a neko drugi ne čuje. S druge strani, nekada se znalo desiti da neko od njih čuje hadis, ali kaže, ovaj mi hadis nije prenesen vjerodostojnim lancem prenosilaca, zato ga i ne prihvatam. Drugi imam, on čuje taj hadis vjerodostojnim lancem prenosilaca, pa ga zbog toga i prihvati. Pa znači, nekada se desio razlog razilaženja i različitih stavova, zato što do nekoga nije došao hadis, a do nekoga je došao ili do obodvojice i mama je došao hadis, ali do jednog od njih je došao daif putem nije vjerodostojan, a drugi je do drugog je došao vjerodostojni. Pa jedan prihvati taj hadis, a jedan ne prihvati. Tek nakon toga dolazimo da obojica čuju hadis vjerodostojnim lancem prenoslaca, ali se raziđu u pogledu razumijevanja hadisa. Da ne govorimo o jednoj velikoj podjeli među islamskim a to je da li se e, haber ahad a koji su preneseni od strane, mali, nekolicine ljudi, da li se oni mogu znači, prihvatati ili ne mogu prihvatiti jedno veliko, jedno veliko razilaženje među mezhebima. Ali ono što je nama interesantno da vidimo samo koliko je različitih načina zašto su isla, učenjaci Islama i mezheba zauzimali različite stavove. I nikome to nije bio problem osim nama danas zbog našeg neznanja, nepoznavanja historije, nepoznavanja osnovnih e, temelja nastanka mezheba, mi dosta puta kada vidimo čovjeka da prakticira nešto što mi ne prakticiramo odmah ga u startu smanja smatramo da je u dalaletu, da je u zabludi da je to novotarija i tako dalje zato su islamski učenjaci i govorili kada god se poveća tvoje znanje smanji se tvoje reagiranje i ukazivanje ljudima na greške jer shvatiš da i to njihovo može biti u datom momentu ispravno pa je veoma bitno da se obrazujemo da učimo da čitamo i rekli smo neznanje jedan od najvećih razloga ono što vidimo danas na, te, na terenu kada vidimo da dvojica ljudi uđu u džamiju i klanjaju istom gospodaru i okrenuli se prema istoj kibli i sve živo i samo zato što jedan možda digao ruke ovako, a jedan ovako, jedan drugog preziru. A obje stvari imaju svoje utemeljenje u islamu. Evo sinošnji primjer, vjerujem da velik broj vas je vidio, ja sam napisao jedan kratak post u pogledu dva propisa. Napisao sam da je zabranjeno muslimanima jesti e, meso magareći i da njegovo mlijeko po velikoj velikoj većini islamskih učenjaka shodno znači e, da je njegovo tje, da, n, da, je mlijeko nečisto nije ga dozvoljeno koristiti nije ga dozvoljeno piti Pa smo vidjeli za i tipu vremena 300 komentara gdje ljudi Jednostavno, niti su čitali o tome, niti o tome šta znaju, ali jednostavno potreba da se komentariši. Pa zašto se mlijeko prodaje? Pa zašto je skupo? Ja sam čitao da je korisno. Ja mislim ovako, ovaj pezić ne zna i tako dalje. Pa nas neznanje ubi. Dosta puta glavni faktor netrepeljivosti među muslimanima jeste neznanje. Ljudi ne znaju da postoji drugi stav u islamu. Pa treba da se podučimo islamu i da se podučimo toleranciji braći muslimana. <kuh> Isto tako razilažen kod učenjaka nastalo je u pogledu nekada određeni hadis, ko što ćemo možda danas ili sutra govoriti kada budemo govorili u pogledu da li doticanje spolnog organa kvari abdest ili ne. Islamski učenjaci se razilaze nekada da li je određeni hadis dokinut, derogiran ili ne pa jedan imam kaže ovaj hadis je dokinut drugi kažu nije dokinut i odma samim tim odaberu dva potpuno različita stava jedni kažu da je dokinut derogiran drugi kažu nije ali ovo ja želim samo da naučimo večeras da kada je u pitanju fik, u fiku postoji velika širina za razilaženje. Imaju u, u datom momentu stavovi koji nemaju nikakve utemeljenje ni, u, u, u izvorima vjeri, ali nerijetko nam se dešava da smo grubi, da smo netolerantni prema ljudima koji ne praktikuju nešto što mi praktikujemo, a u osnovi to sve ima svoje utemeljenje u vjeri. Isto tako, jedan veliki razlog nakon što smo vidjeli e, ova dva razloga: različito razumijevanje sumnjeta, različito razumijevanje Kur'ana, e, odnosno iz druge strane e, kako je do kojeg imama došao hadis. Isto tako e, temelji na kojima je izgrađen određen mezheb. svaki mezheb ima svoje usule, ima svoje temelje. I shodno tome dolazi do razilaženja među e, mezhebima, islama, shodno kako je koji imam postavio temelje svoga mezheba. Isto tako, <clears throat> dosta puta dolazi do razilaže među učenjacima kada dođu dva argumenta koja su prividno prividno kontradiktorna kada pokušaju kako pomiriti kako pomiriti tu kontradiktornost, dosta puta se uzimaju različiti načini pomirivanja kontradiktornosti i samim time dolazi do različitih stavova. U svakom slučaju, braćo moja draga i cini sestre, ovo sam želio na početku večerašnjeg predavanja da spominjem iz razloga da jednostavno se naučimo da je prostor fika, prostor i mjestu gdje se može tolerisati različito i drugačije. Sama ova dva učenika imama Ebu Hanife, Ebu Jusuf i Mohamed Šeibani razišli su se sa svojim imamom Ebu Hanifom sigurno, sigurno u četvrtini mezheba. To su stotine pravnih pitanja, ako ne i više, možda i trećina mezheba, oni su zauzeli različit stav od svoga imama i nikada im to neko nije uzeo za zlo. Jednostavno slijedili su dokaz, slijedili su istinu. I zato nam se dešava da nekada možda imam mezeba kojeg mi slijedimo mezeb, možda imao opravdanje kod Allaha, jer možda nije znao za hadis, možda nije čuo određen propis. Mi danas smo čuli taj hadis, ali mi dajemo prednost govoru imama nad govoru Božjih poslanika, pa smo mi griješni, a on nije griješan. On nije znao taj dokaz i nije ga prihvatio. Mi smo čuli dokaz, ne želimo da prihvatimo samo iz razloga što je naš imam rekao nešto drugo. Imami Mezheba nisu pozivali time i vidimo da njihovi najveći učenici nisu razumjeli da se ima Mezheba mora slijepo slijediti. Najveći primjer je Hanefijski Mezheb u kojem dva ili tri učenja, učenika imama Ebu imam Zufer, i imam Ebu Yusuf i Muhammed Šeibani razišli su se sa imamom Ebu Hanifom u stotinama i hiljedama pravnih pitanja i nikada niko to nije gledao pogledom, hajde da kažemo, prezira. Jednostavno, ljudi su slijedili dokaz. <clears throat>